Lijepi pozdrav svima, hvala što ste došli u ovakvom broju. Upravo je 12 sati i 5 minuta, toliko je za rani predškolski odgoj i obrazovanje u Hrvatskoj. Lijepi veliki pozdrav i našim kolegicama i kolegama zaposlenima u dječjim vrtićima širom Hrvatske, posebno odgojiteljima i odgojiteljicama kojima čestitam Međunarodni dan učitelja. Se nadam da ćemo sljedeće godine čestitku dobiti od našeg ministra i resornog ministarstva, pa i naših osnivača. Činjenica je da su odgojitelji u Republici Hrvatskoj u iznimno teškom stanju, u iznimno teškoj situaciji. Činjenica je da je najveći prioritet u ovom trenutku sigurnost naše djece. Dakle, uvjeti u predškolskim ustanovama u Hrvatskoj nisu onakvi kakvi bi jamčili sigurnost naše djece. Mi ponavljamo već 2 godine, jednako dostupni, jednako priuštivi, jednako sigurni i jednako kvalitetni vrtići za svako dijete u Hrvatskoj. Nažalost, nitko nas ne čuje. Odgojitelji diljem zemlje javljaju nam, ne žele više ovako raditi, ne žele više okretati glave na činjenicu da mnoge nepravilnosti činimo kao društvo, kao ministarstvo, kao Vlada Republike Hrvatske na štetu naše djece. Uvjeti u kojima naša djeca borave iznimno su loši. Prostorni, kadrovski, ne poštuju se zakoni. Ne poštuju se zakon o predškolskom odgoju i obrazovanju, ne poštuje se prije svega državni pedagoški standard, ne poštuje se zakon o radu, ne poštuje se zakon o jedinicama lokalne samouprave. Mogla bih nabrajati puno zakonskih i podzakonskih akata koji se u ovom trenutku ignoriraju. A sve to je na štetu naše djece. Dakle, mali, neprimjereni prostori, podrumski, tavanski, razne terase ograđene žicom, sve su to mjesta koja nisu sigurna za našu djecu. A sa tom djecom, a mnogi to ne znaju, zakon dopušta da rade ljudi koji nemaju nikakvo pedagoško obrazovanje. Dakle, ne govorimo o učiteljima, govorimo o osobama koje nemaju nikakvo pedagoško obrazovanje. Bismo li tako zapošljavali pilote, medicinske sestre, bismo li liječili se kod liječnika koji nema niti dana medicinskog fakulteta? Nažalost, Zakon o predškolskom odgoju kaže da ako se na natječaj ne javi osoba koja udovoljava uvjetima za odgojiteljima, može se zaposliti osoba koja to ne udovoljava na najduže 5 mjeseci i tako bezbroj puta na 5 mjeseci. Zato smo se mi danas ovdje okupili, iako je ova inicijativa sastavljena od 4 najveća sindikata u ranom predškolskom odgoju i obrazovanju i 5 strukovnih udruga. Prošle godine, odnosno cijelu ovu godinu, iznimno smo puno radili na izmjenama zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju. Neke rezultate smo postigli, ali to nije ni približno dovoljno. Dakle, našim zagovaranjem postigli smo promjene u uključivanju, djelomičnom uključivanju države u financiranje ranog i predškolskog odgoja. Nažalost, ne znamo kako će to završiti jer čekamo uredbu. Kolegice će reći više o tome. Ono što smo još postigli smo mogućnost pripreme pravilnika koji će izaći uskoro za pomoćnike, za djecu s teškoćom u razvoju i komunikacijske posrednike. Međutim, sve ono na što smo ukazivali, što je diskriminatorno, što je loše za našu djecu, što je loše za našu struku, to nažalost nismo uspjeli promijeniti zato što u Ministarstvu znanosti i obrazovanja nije bilo sluha. Nije samo ministarstvo problem ovdje u ovoj priči. Ovdje su problemi naši osnivači vrlo često, zato što imaju određenu autonomiju, imaju puno obaveza koje ne mogu isfinancirati, mnogi i ne žele isfinancirati. Dakle, i naši osnivači snose odgovornost za to što nisu osigurali svoje djeci vrtiće, za to što nisu osigurali dovoljan broj kadrova, za to što nisu se pobrinuli da svako dijete ima vrtić, da svako dijete ima sigurnost u vrtiću, a sve ove sada razno razne kombinacije koje gledamo, promjene u strukturi samoj odgojnih skupina, prenamjene prostora, to se sve može činiti, ali ne na ovaj način na koji se čini. I zato su odgojitelji danas ovdje, mi smo kao njihovi predstavnici iz prakse, zato su rekli dosta je i pripremili smo jedno otvoreno pismo ministru i Ministarstvu znanosti i obrazovanja u kojem jasno kažemo što to ne valja, što treba raditi i zahtijevamo hitno rješavanje ovih problema jer ovako dalje ne ide.